Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U vijestima dana pogledajte. Hrvatska do godine mora imati 50% manje otpada. Općina Perušić napravila je prvi korak. 16% obitelji ima problem obiteljskog nasilja, ali onog kada djeca zlostavljaju roditelje. Kako postupiti u slučaju kada vas vlastito dijete zlostavlja psihički i fizički? Konačnom bitkom Osmanlija i Vitezova Vranskih obranjen kršćanski teritorij u Pakoštanima. Ponuda autentičnih starina vezanih uz naš kraj na Zadarskoj pijaci. Europska unija diktira pravila, a to je proizvoditi manje, a odvajati što više otpada. I dok su divlja odlagališta i razbacano smeće čest prizor, neki gradovi na dobrom su putu. Općina Perušić uspješno je dovršila još jedan europski projekt. Reciklažno dvorište je vrijedno nešto više od 3 milijuna kuna. Perušić je godinama muku mučio s velikom količinom proizvedenog otpada i njegovim zbrinjavanjem, no tome je napokon došao kraj. Općina Perušić uspješno dovršila još jedan europski projekt. Reciklažno dvorište vrijedno nešto više od 3 milijuna kuna. Pa ovdje se radi o reciklažnom dvorištu Perušić koji je prijavljen od strane općine Perušić 2018. godine. Zadovoljilo sve administrativne uvjete u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike i Fondu za zaštitu okoliša i odobrena su nam sredstva u visini od 85% za sufinanciranje ovog projekta. Vrijednost projekta je 3 milijuna i 150 tisuća kuna, od čega je preostali iznos 15% od tog iznosa sufinancirala općina Perušić. Izrada reciklažnog dvorišta trajala je 4 mjeseca, a u ožujku ove godine je dovršeno. Odmah po završetku radova nakon ishodovanja određenih dozvola započeli su s radom. Na ovome znači projektu se prikupljaju sve vrste otpada koji se reciklira sa područja cijele općine Perušić i dalje se distribuira znači na način sklopljenim ugovorima ili gdje već mora biti zbrinut. Temeljem Zakona o održivom gospodarenjem otpadom reciklažna dvorišta su nam dužna primati i opasni i neopasni otpad koji je zakonom propisan. Tako primjerice skupljamo papir, plastiku, najlone folije, staklo, metale, od opasnog otpada, znači ambalažu od pesticida. Onda imamo tu baterije, akumulatore, fluorescentne žarulje, znači ono što nije za recikliranje dobrim dijelom ili traži posebne postupke obrade. Europska unija diktira pravila, a to je proizvoditi manje, a odvajati što više otpada. I dok su divlje odlagališta i razbacano smeće čest prizor, neki gradovi na dobrom su putu. Pa dobila je veliku stvar zato što mi imamo jako veliku površinu što se tiče same općine Perušić gdje imamo disperziju što smo morali pokriti jednim mini mobilnim reciklažnim dvorištem koji je u sastavu ovog velikog reciklažnog dvorišta i sami ljudi mogu početi razdvajati sve vrste otpada koje mi kasnije pobiremo, a isti otpad mogu dovoziti na samo reciklažno dvorište što im je besplatno da ga predaju i da na taj način smanjimo zagađenje okoliša i bacanje u prirodu. Veliki dio tog otpada, odvojenog prikupljenog otpada ide u daljnju uporabu. Staklo, papir i druge sirovine idu primarno, znači idu odmah na recikliranje, dok imate opasne otpade koji prolaze po specijalne postupke da bi ponovno bili uporabivi. Hrvatska do 2020. godine ima obavezu odvajati 50% metala, stakla, plastike i papira iz komunalnog otpada, koji se sada odvaja tek 27%, a u četvrtini lokalnih jedinica odvajanje nije niti počelo. Trenutačno postoji niz malih problema koji nam donosi način i znači nefunkcioniranje općenito prikupljanja otpada. Iz onog djelokruga gdje vi u biti od građana uzimate besplatno, a dobar dio toga što kad ide u daljnu uporabu mi moramo platiti zbrinjavanje ili njegovu oporabu. Tako recimo za staklo što nema logičnosti, morate platiti ne znam 700 kuna po toni da bi ga neko prihvatio uopće. Znači mi kao komunalac moramo plaćati nekome. I još neke druge stvari, najlon. Najlon je nekada imao jako dobru cijenu, znači PVC folije, prozirne folije, šarene folije. Danas vi to skupljate isto tako, 700 kuna je minimalna cijena koju morate platiti da bi uopće vam to neko prihvatio i dao u daljnju uporabu. Znači s ovakvim reciklažnim dvorištem taj problem će se riješiti? Pa rješava se problem, ali je to problem koji je ipak malo na višoj razini i ja mislim da nama još treba dosta vremena prvo da se naučimo razdvajati otpad, drugo da znamo što ćemo s njim, kud ćemo s njim i na koji način. Ipak smo mi tu, moramo priznati, na samom početku. Vremena je sve manje, rokovi su sve bliži. Do početka sljedeće godine Hrvatska bi trebala odvajati 50% otpada.
U općini Perušić prije početka rada reciklažnog dvorišta održane su i obrazovne radionice gdje su svi zainteresirani mogli saznati sve o tome koja vrsta otpada se odvaja kod kuće, na koji način se otpad prikuplja i kako će se odvojeni otpad u reciklažnom dvorištu zbrinuti. Jednima smrdi, drugi se bune protiv tuđeg. Svi ga proizvode, a nikoga ne želi. No dobrodošao je na reciklažna dvorišta gdje mu je jedino i mjesto. Kad se spominje nasilje u obitelji, prvo pred oči dođu slike agresivnih roditelja i djeteta kao žrtve. Ali upravo je zastrašujući broj obrnutih slučajeva kad djeca maltretiraju svoje roditelje koji obično o tome šute iz srama. Najčešće se izlaz ne vidi kao ni što poduzeti i kome se obratiti za pomoć. Mediji su puni napisa o roditeljima koji zlostavljaju svoju djecu, ali jedva da ima napisa o djeci koje psihički i fizički zlostavljaju svoje vlastite roditelje i to daleko prije nego što postanu punoljetni. Stručnjaci procjenjuju da u oko 10 do 16% obitelji u ovoj zemlji ima slučaj gdje djeca maltretiraju svoje roditelje. Ponegdje samo ponekad, ponegdje redovito. I tu se ne radi samo o djeci koja u pubertetu otkrivaju inat i protive se svemu što im se kaže, nego i o starijoj djeci. To govorimo čak o malodobnoj djeci, odnosno o tinejdžerima. Najveći broj fizičkih zlostavljanja se otprilike oko 5% populacije zahvaćeno roditelja sa time je u razdoblju od 14 do 18 godina. Kod nas su studije pokazale da su otprilike jednako zastupljene djevojčice, ali i dječaci, dok su neke strane studije ipak više istaknule za samo fizičko nasilje da su dječaci da češće zlostavljaju roditelje. Najčešće su pogođene samohrane majke i pomajke. Dok društvo potiče da se svaki oblik zlostavljanja prijavi kako bi institucije mogle reagirati, u ovom slučaju roditelji najčešće kriju što se događa unutar zidova. Mislim da je problem u tome što su se izokrenule moralne vrijednosti. Dakle, vi danas rad, poštenje, upornost, ne cijenite, tome se ismijavaju i roditelji i djeca i onda se dobiva jedna druga poruka. Vrlo često djeca manipuliraju roditeljima na taj način pokušavaju dobiti ono što oni misle da ih u tom trenutku usrećuje, a vrlo često je teško staviti granice. Najveći problem kod roditelja je što roditelji na neki način zanemaruju djecu. Djeca žive s nama, ali ne provodimo dovoljno kvalitetnog vremena sa njima zbog toga što trčimo za nekim drugim ciljevima. To u djetetu izaziva ljutnju i bijes. U nekim slučajevima dijete će kopirati ponašanje roditelja zlostavljača, ako ga ima. Roditeljima se manipulira. Bitno je naglasiti kako se popuštanjem dječjim zahtjevima neće postići ništa, kao ni uporaba sile nad djetetom. Dračevac kaže kako je dobro u tim situacijama roditelja i dijete razdvojiti. A roditelju je bitno da potraži pomoć, jer problem neće nestati sam od sebe. Prvo liječnik uopće medicine, a onda ide službeno prema državnom odvjetništvu. Dakle, moraju se pokrenuti procesi i trebaju se ubrzavati prema MUP-u. Mislim, jednostavno, službe se moraju pokrenuti ako se nitko nikog ne smije zlostavljati. Nema veze koliko godina ima. Mi sad pričamo o tinejdžerskom zlostavljanju, ali vi imate i kasnije zlostavljanje gdje stare onemoćale roditelje zlostavljaju djeca njihova. I tako da, mislim, nezgodna je situacija. Društvo je izvitopereno. Temeljne vrijednosti su poljuljane. Nema više klasičnih obitelji. Nema više zdravih odnosa unutar te obitelji. Nema poštovanja. Nasilnost djece često je iznenađenje i za roditelje i za djecu, jer toliko krše postojeće norme u obitelji. Psiholozi i psihijatri mogu pomoći u rješavanju ovog problema, jer važan prvi korak je svakako potražiti stručnu pomoć, inače će sukob prije eskalirati nego što će se smiriti. Tek kada se roditelji uspiju natjerati da postoje savjetovalište i da nakon toga kažu kako se moraju postaviti granice, tek onda se doista počinje razvijati odnos. Povodom velikog scenskog spektakla Dani vitezova Vranskih okupilo se više od 400 sudionika. Vitezovi templari, turske paše, papinski glasnici, ali i običan puk, pa čak i prosjaci, kroz 3 su dana trajanja manifestacije oživjeli povijest i posjetiteljima dočarali način života u srednjem vijeku.
Od 11. stoljeća Vrana je bila krunsko dobro, zatim posjed Benediktinaca, Templara i Ivanovaca, sve dok Vranu s okolicom nisu osvojili Turci početkom 16. stoljeća. A upravo turska osvajanja i borbe za vlast organizatori Dana vitezova Vranskih pokušali su dočarati kroz 3 dana povijesno-scenskog spektakla na čak 2 lokacije. Srednjovjekovni sajam smješten je tako poviše Maškovića Hana u Vrani, a prostor do poslužio je kao lokacija za noćne bitke u kojima je prvog dana prikazano tursko osvajanje Vrane, dok je drugog dana Vrana ponovno vraćena vitezovima Vranskim. Treći je dan borba za vlast prebačena u Pakoštane, gdje je posjetiteljima dočarana pomorska noćna bitka osmanske vojske i lokalnog stanovništva. Ljubav prema srednjem vijeku je nešto što kad probate ili vam se svidi ili vam se ne svidi. Kad vam se svidi, onda zaronite u pravi srednji vijek, vidite kako su ljudi živjeli, kako su se hranili, kako su boravili na bojnim poljima, kako je izgledala medicina, liječenje. Zapravo srednji vijek je jedna divna priča u kojoj vidimo koliko zapravo je bilo moderno doba onoga perioda koje eto mi predstavljamo. Više od 20 viteških skupina sudjelovalo je u programu manifestacija. Svaka je od njih donijela dašak povijesti. Posjetitelji srednjovjekovnog sajma imali su samo riječi hvale za organizatore. Ja mislim da je onda bilo jednostavnije, ali opasnije. Super, hvala. Jeste stigli obići malo ovdje? Trenutno. Super. Jeste stigli obići malo? Nismo još, tek smo stigli, a ovo nam je 4. put da dolazimo tu. Sigurno nije bilo lakše, puno, puno teže je bilo živjeti. I normalno su ljudi kraće živjeli, tako. Međutim, eto, vrijeme nosi svoje. Ovo vrijeme je vrijeme brzanja, brzog ritma života, ali ipak čovjek živi duže i lakše. Jako je lijepo, sa suprugom sam, sad ste razgovarali sa njime. Da. Evo da možete, biste li se vratili u srednji vijek? Pa ne, sad nam je lijepo. Viteške skupine svoje su tabore postavili diljem lokacije, vijorile su se zastave, gorjela su ložišta, a sve kako bi što točnije prikazali život u srednjem vijeku. No i omražena osmanlijska vojska imala je svoj tabor. Uredili smo ovaj dio koji mi zovemo naša turska kafana u stilu da podsjeća na one otomanske šatore koje ste, vjerujem, vidjeli što u brojnim serijama, što možda u dokumentarnim nekakvim filmovima koji se prikazuju. Uglavnom, znači, jedan dio gdje se otomanska vojska družila, gdje su se radile strategije za razno razne bitke i napade, gdje su i jeli i pili i, znači, odmarali se možda nakon nekih pohoda, a trudimo se da sve bude u stilu kako su oni imali, znači da to bude taj dio orientalnog pribora nekog, znači, za ispijanje kafe, za konzumiranje hrane i slično. Borba vitezova i lokalnog stanovništva protiv Turaka 2 dana odvijala na Vrani, dok je konačni obračun snaga prikazan na moru u Pakoštanima. I dok su topovi pucali, osmanlije i vitezovi borili su se prsa o prsa. No pobjedu su ovog puta odnijeli kršćani i tako Pakoštane i okolna mjesta zauvijek obranili od Turaka. Pustom mukom na prevaru osmanlija, jučer smo ga pustili svojom dobrotom. Međutim, vratio nam je ovako, htio osvojiti ponovno Pakoštane, ali smo ga obranili junačkom slobodom i donijeli slobodu, napokon ove krajeve oslobodili se osmanske ruke. Posjetitelji ove manifestacije uvijek se rado vraćaju i svoje oduševljenje ne skrivaju. Super, do 5. Odlično. Dobro večer. Super. Hvala. Ste bili već na Vrani? Jesmo, prije par godina. Super, dobro. A idemo se najviše sredo. Vatromet. Odlično, savršeno. Pozitivna bitka. No nisu svi sudionici tako dobro prošli u bitci. Naime, turska je vojska prilikom napada na Pakoštane ipak doživjela poraz, a njeni vojnici neslavno su skončali. Borba je bila ono fantastična. Kako mi u Hercegovini rekli, fantazija. Dakle, mi dolazimo iz daleke Hercegovine, blizu Hercegovine, jeli, gdje mi nemamo more. Mi skačemo u rijeku, jeli u Kadu, kao što on skače u Kadu. Da. Ali onda mi moramo naučiti tehniku skakanja u more. I sad vi zamislite, mi moramo, znači, pripreme raditi zimi
doći tu na more kad nema ljudi da mi skačemo, da naučimo skakati tu. Na minus sedam mi ovo. I sve mi to radimo samo za ove ljude koji su tu, koji su nas ugostili, za vas, publiku, i nadam se da vam je bilo dobro. Vitezovi templari, osmanlije, papinski glasnici, priori, kmetovi i običan puk već vas dogodine čekaju na istoj lokaciji u Vrani, spremni oživjeti onaj umalo čaroban komadić povijesti. Raznovrsnu ponudu autentičnih starina zadarskog i dalmatinskog područja možete pronaći na sajmu starina i antikviteta na prostoru Stare pijace. Udruga Starinar u suradnji s Tržnicom Zadar na prostoru Stare pijace organizirala je višednevni sajam starina i antikviteta. Do sada je bila praksa da radimo nedjeljni sajam na prostoru ispred, kao što je tradicija u većim gradovima, ali sad u srcu sezone napravili smo višednevni sajam, pa ćemo vidjeti kako će to djelovati, da li će biti interesantno turistima, jer članovi udruge raspolažu sa originalnim autentičnim predmetima koje je lijepo prikazati turistima u ovom gradu bogate prošlosti. Preko 30 aktivnih je članova koji pokrivaju razne teme u ovoj udruzi. Nisu to samo sakupljači starih predmeta, već i ljubitelji lokalne povijesti. Sam je prodajnog karaktera, ali više to volonterski, onako je predstavljanje nas par članova, jer svaki put nakon svakog sajma izlagači se uvijek hvate sa više predmeta nego što su počeli. Ljudi koji se bave privatno kolekcionarstvom, posebno ja sam i studirao arheologiju i umjetnost, vezani smo uz tu struku, ali to se mora voliti i to se radi iz ljubavi. Znači, usmjeravamo se tematski na određena područja, bilo to numizmatika, dokumenti, povijest, predmeti uporabne vrijednosti, od građanske etnografije, od seoske, ruralne, svaki ima neku svoju temu. Što više ide u to, toga više privlači, više sazna informacija i to je veća želja i ljubav prema tome. Pomaže li vam internet danas? Internet na jedan način pomaže i odmaže, jer ljudi dobivaju puno krivih informacija, misle da se tu mogu naći prave informacije, a prave informacije se nalaze direktno u komunikaciji s ljudima i predmetima. Ali pomaže, jer se na neki način može doći do izvornih stvari lakše nego nekada. Prije se moralo putovati, danas se puno interneta može kupiti neka radinska folija u zbirci i ostali predmet. Sajam se organizira u svrhu promidžbe svijesti oko očuvanja predmeta izvornih starina vezanih uz naš kraj. Uz raznovrsnu ponudu autentičnih starina zadarskog i dalmatinskog područja, obogaćena je turistička ponuda usred ljetne sezone. U svakim većim gradovima vanka je tradicija imati sajmove i okupljališta ljubitelja autentičnih predmeta, kolekcionara. Tako da su već i jučer i danas pravi turisti koji su sakupljači nas lako pronađu, jer ljudi koji se bave s tim ne traže stvari, nego stvari traže njih. I oni će lako doći do tog mjesta. Samo je dobro proširiti informaciju da im pomognemo. Radno vrijeme sajma, koji je prodajnog karaktera, je tijekom cijelog dana od 9 sati. Iako je nekad bilo lijepo, danas takav način života ne bi bio moguć. Ali je ipak vrlo važno znati običaje rodnog kraja i prenositi to znanje na mlađe generacije. Tako u Perušiću je održana izložba Etno Perušić, koju je organizirala javna ustanova Pećinski park Grabovača u suradnji s Narodnom knjižnicom općine Perušić. Povodom obilježavanja blagdana Svetog Roka u Perušiću je održana izložba Etno Perušić, koju je organizirala javna ustanova Pećinski park Grabovača u suradnji sa Narodnom knjižnicom općine Perušić. To baš nije u redovnom poslu javne ustanove. Jednostavno tu prostorije koje mi zajednički koristimo, pronašli smo jednu gomilu starih stvari i odlučili smo ih u suradnji s našim volonterima očistiti i došli smo na ideju da bismo možda to trebali pokazati sve lokalnom stanovništvu i svim zainteresiranim posjetiteljima, te smo tako odlučili, znači, organizirati ovu izložbu. Nekako nam je žao da se sve što je prikupljeno zaboravi, izgubi ili da se čak uništava. Moramo pokazati tu svoju tradicijsku baštitu svima zainteresiranima. Ovu zbirku ličkih starina prikupljala je Ana Hodak, članica Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Perušić, inspirirana knjigom profesorice Marije Kećimović-Seselje Tradicijski život i kultura ličkog sela Ivčević-Kosa, a sve da bi se sačuvala kulturna i tradicijska baština. Perušićani oduvijek brižno čuvaju kulturnu baštinu, a do danas se očuvala kroz običaj ličkog prela, a najviše na današnji naraštaje prenosi Hrvatsko kulturno umjetničko društvo Perušić. Kako ste prikupili sve ove stvari? A gledajte, negdje su nam ljudi to vrlo rado dali, kad bi rekli u koje svrhe nam to treba. Nešto smo otkupili,
puno toga je i bačeno i ne znamo da je postojalo, ali evo, možda će danas ljudi kad dođu pogledati ovo, možda će biti potaknuti da prinose stvari koje ne rabe, koje ne žele sačuvati, da obogatimo ovu našu riznicu starina. Od ličke baštine u cijeloj Hrvatskoj najpoznatije je ličko kolo. Njemo kolo koje se pleše bez pratnje instrumenata i kao takvo ga je UNESCO stavio na popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Lička narodna nošnja načinjena je od vune, kao i sva odjeća toga podneblja s obzirom na svježa ljeta i hladne zime. Specifične su suknjene čarape i vunjene torbe, ali i opanci koje su izrađivali od ovčje kože. Poznata je lička kapa, dio ličke narodne nošnje. Također u ovom podneblju posebno su bili i prehrambeni običaj, pa se tako na ovoj izložbi mogu vidjeti eksponati koji su se koristili u kuhinji, ali i razni alati za rad. Početak novog tjedna obilježilo je sunčano i vruće vrijeme. Kakvo nas vrijeme očekuje sutra, pogledajte u vremenskoj prognozi koja slijedi. Danas je prevladavalo pretežno sunčano i vruće vrijeme. Puhao je jugozapadni i zapadni vjetar. Jutarnja temperatura zraka od 23 do 27, najviša dnevna od 27 do 30 Celzijevi stupnjeva. Vrijeme sutra sunčano i dalje vruće. Puhao je umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura zraka od 24 do 28, najviša dnevna od 28 do 30 Celzijevi stupnjeva. Pratili ste vijesti dana Adriatic televizije. Do sutra u isto vrijeme. Doviđenja.